Protekli tjedan Tuzla je bila u znaku ljepote žene. Naime, šesti po redu festival savremene žene, čiji je medijski pokrovitelj bila i naša medijska kuća, pokazao je sve dobre strane ženskog poduzetništva, kreativnog razmišljanja koje vodi ka ciljevima, bez obzira na sve prepreke koje na tom putu stoje. Deseci govornica iz cijelog svijeta tijekom tri dana festivala govorile su o tome kako su uspjele i kako su danas na vodećim pozicijama velikih korporacija, sveučilišta, klinika, kako su na čelu najvažnijih humanitarnih organizacija, ali i kako pomjeraju granice u današnjem društvu, kreirajući svijet boljim mjestom za življenje. Sve je oduševila Sanja Lopar, Sarajka i prva žena u Europi koja se bavi proizvodnjom cigareta. O njenom putu uspjeha snimljen je i film Imam pravo na sebe u produkciji dokumentarnog programa BHRT-a, a na njemu su radili Bojan Hadžiabdić, Zoran Kubura i ekipa televizije Bosne i Hercegovine. Sanja Lopar nije samo poduzetnica, žena čiji je cilj isključivo novac. Ona je žena koja je pomažući drugima pokazala i najokorjelijim sistemima u društvu kako se može biti drugačiji, senzibilniji, tolerantniji i kako ljudskost čovjeka vodi ka zvijezdama. Sanja je od novinarke do današnje osnivačice dvije tvrtke, jedne u Švicarskoj, a druge u Hrvatskoj, prošla kroz izuzetno izazovna, turbulentna razdoblja svog života. Sve je to prikazano u filmu iz kojeg se danas može učiti. Film je namijenjen ne samo ženama, ali prvenstveno ženama, da nikad ne posustanu. Dakle, poruka je vrlo pozitivna. Dakle, kad su sva vrata zatvorena, kad su gdje god da se okreneš, udarite na zid, izlaza ima. Dakle, samo dobra fokalizacija i vjera u ono što radite. Dakle, film je moćan. Film je moćan, film nije patetičan, film je dosta emotivan, nabijen je tom emocijom, ali fantastičnom porukom da idi dalje, bori se i za toga će biti uspjeh. Definitivno jedna od osnovnih zadaća svih javnih servisa da pronalaze i realiziraju ovakve ljudske priče koje su zaista po svim osnovama vrlo zanimljive, vrlo neobične priče koje pokazuju kako je moguće ono što bi se reklo doći od ponora do zvijezda ukoliko čovjek zaista ima čvrstu volju, ukoliko ima volju za životom, ukoliko se svakog svog trenutka bori protiv problema i najčešće to dovodi do uspješnog i pozitivnog rezultata. Festival Savremene žene šesti po redu ove godine su svi ocijenili najboljim do sada, jer nastavlja na svom putu jačanja i osnaživanja žena. Svake godine prilagođavam festival nekako potrebama i željama naše publike, ali isto tako i prijedlozima koji nam dolaze i od naših govornica i od naših super žena. Jednostavno, ovaj festival je postao puno veći od sviju nas. Festival je krenuo kao mala ideja, a postao je jedan tradicionalan događaj koji zaista donosi jednu novu pozitivu u naš grad. Ne želimo poslati sliku u svijet da savremena žena mora biti perfektna. Savremena žena, po onome što smo mi vidjeli kroz ovih 6 godina, je prvo jako uporna, a onda sve drugo. U razgovoru sa Sanjom Lopar kaže nam da joj je izuzetno drago što je film Imam pravo na sebe o njoj prikazan na festivalu savremene žene, koji je ženu stavio u središte zbivanja svega. Drago joj je i što je svoje vrijeme provela s mladim ljudima, govoreći im kako da ne posustanu na svom putu uspjeha. Na nama je koji smo i pali, pa se digli, pa ponovo pali, pa se digli i onda smo došli do uspjeha da im kažemo da ništa ne pada s neba, ali se blokirati i reći ne, neću odustajati, to nije to. Dakle, poruka koju mi svi danas koji smo ovdje je da se jednostavno prenese da je sve moguće. Dakle, ako hoćete da pokrenete svoj vlastiti biznis, onda ga morate osjetiti ovdje. Ako ga ne osjetite ovdje, nemojte ga ni pokretati. Pokrenuti nešto da bi se zaradilo, ono, ja hoću pare, radi para to idem da radim, bit će tu puno prepreka. Treba sebe pitati, treba pitati ljubav. Mnogima i Sedina Memagić kao kreativna direktorica jedne od najpoznatijih bosansko-hercegovačkih kompanija u tekstilnoj industriji velika inspiracija. Smatra da su najvažnije sposobnosti za uspjeh spremnost na promjene, odlučno suočavanje s izazovima, ali i kreativan pristup.
Da biste promijenili svijet, trebate da ga razumijete. Ulagati u sebe prije svega, svaku priliku, svaki izazov koji vam se pruži vidjeti kao priliku učenja, nemati previše očekivanja u smislu da ćete postići nešto, nego svaki dan treba da nešto naučimo i da podijelimo znanje, jer dijeljenjem znanja novo znanje dolazi. To je jedan prirodni proces. Tako da smatram da je stvarno najbitnije da mi sami znamo šta želimo i šta ne želimo, jer uspjeh je i ono što ne želimo. Nešto što nam se nameće trebamo odbaciti, jer ako to nije zona našeg komfora, zašto da budemo nešto kad možemo biti najbolja verzija nas? Posebnu pažnju tijekom festivala privukle su glazbene umjetnice. Članice poznatog regionalnog benda Frajle cijeli jedan dan tijekom festivala razgovarale su s mladima da kad se žene slože, sve se može. Vrijeme je za podršku, za nežnost, za blagost, za razumevanje i mislim da žene imaju jako, jako velike darove i velike talente da prepoznaju drugim ženama i drugim ljudima to nešto da izvuku najbolje. Mislim da ta neka ženska energija, briga i, mislim ne briga, ali nežnost prema drugim ljudima, uvažavanje, poštovanje, da nam je to trebalo, da je stvarno nekako buđenje nekog novog doba. Doba žena. Stalno pitaju da li žene borba, žene nad muškarcima, muški svijet i tako dalje. Ja to ne percipiram tako, nego samo mislim da je došlo vrijeme da su se žene osmelile da budu slobodne, da ostvare svoje snove na bilo kom polju. I muškarci nas podržavaju u tome. Ne bih ja to nazvala nekom borbom, nego nekom smjelošću i snagom da mi idemo dalje, da se udružujemo, da se podržamo bez obzira u kojoj branši. U ženi se krije jedna velika, velika energija. Ja ne kažem, u pitanju je različita energija između muškaraca i žena. Mislim da to ne trebamo uopšte da mešamo, da i poistovećujemo. Divno je jedno i drugo. Ali ako pričamo sada o ženama, u pitanju je jedna ogromna velika snaga, jedan, ja volim da kažem, žena je i stup porodice i tu se krije velika snaga, velika ljubav, žena ima podršku, može da sasluša, tu je za sve te neke možda te fine stvari, a isto tako je tu i za akciju, za pokretačku snagu. U World Visionu smatraju da je zato važno uvijek istaknuti žensku hrabrost, žensku solidarnost i pomoći djevojčicama. Žene mogu zaista jako puno i mi to pokazujemo svaki dan, ali ono što jeste bitno i što je vrijednost ovog festivala, što upravo na to stavlja fokus i što stavlja u spotlight ovu temu, jer vrlo često se ženske priče, ženski uspjesi nekako zanemaruju ili nekako se brzo pređe preko njih. U društvu kao što je naše, koje još uvijek nažalost relativno tradicionalno, u kome još uvijek imamo jako puno mladi žena, djevojčica koje sanjaju velike snove, a čiji su snovi i potencijal zanemareni. Ovakvi festivali, snaga žene, spoznaja koliko žene mogu, pogotovo kada jedna drugu podrže, jedna drugu daju eter u leđa, je zaista fantastična priča i to je ono što je jako, jako važno. I zato Festival savremene žene prije svega slavi ženu kao ženu. Ono što je jako bitno jeste u stvari da postanemo samo svjesni da i mi možemo sve. I da u stvari nema više te velike razlike, je muško-ženski posao i da se borimo za ono za što mislimo da smo zaslužile. Tako da u principu te barijere su jako tanke, jer može se postići sve, može se biti majka, može se biti supruga, prijateljica, kćerka, sve samo naravno uz malo više truda i dobre organizacije, već postigne se to sve. Tijekom festivala dodijeljena su priznanja Super žena svim ženama koje su tijekom protekle godine ostavile trag svog rada i djelovanja za dobrobit društvene zajednice u Bosni i Hercegovini. Tuzla je i ovaj put pokazala svoju otvorenost i ljubav. Festival savremene žene upravo se zato i održava u gradu Solim. Nama je ekstremno važno, nama je jako važno da je tu baš u Tuzli. Mislimo da to zaista treba našem gradu, jer pomiramo granice ponovo, razmjenjujemo iskustva. Vjerujte, prošle godine kada su nam došli govornici Sjedinjenih Američkih Država, puno smo vremena proveli nekako objašnjavajući im grad, zemlju i tako, ali na kraju sam stvarno shvatila da im samo trebam reći da one hodaju gradom kojim hodaju heroji.
žene će promijeniti svijet. Mislim da nisam rekla ništa novo, nego zaista jednu veliku istinu i stvarno sam ubijeđena da zapravo u svim ovim sjajnim ženama mogu svi da pronalaze inspiraciju, a nadam se prije svega, dakle, mlade djevojčice i djevojke koje tek treba da odrastaju i kroče u ovaj prilično surovi svijet, ali zato smo tu mi, žene koje smo već to prošle, da ih podržimo, da im pružimo ruku i da im nekako pokažemo taj put koji vodi ka nečem ljepšem i boljem. Možda se zaista i nakon još jednog festivala Savremene žene ili ove priče treba okrenuti oko sebe i pogledati u svaku ženu u našoj blizini. Uspješna žena je svaka, ja bih rekao, bosansko-hercegovačka majka koja uspjeva u teškim uslovima kakvima mnogi žive da prežive, i uspjeh se ne ogleda samo u toj biznis priči, ali evo, ovdje su između ostalog i takve žene i lijepo je biti okružen uspješnim ljudima, posebno ženama. Ja sam baš danas rekao da bih ja žene postavio na sve vodeće pozicije, jer kada tako u većini slučajeva dobro vode svoje poruce, onda kako bi tek države vodile. Što je najvažnije, vodile bi cijeli svijet, gradeći mir i dobro među ljudima, jer žene su stub obitelji, a obitelj temelj svakog društva. Upravo to i jeste svrha festivala Savremene žene, veličati istinske vrijednosti.